ljubavne pjesme, poezija. Ljubav je u kapljici vode koja nam život znači. U Brodskom domu za starije i nemoćne svakoga Valentinova ljubav se slavi na poseban način. Večer poezije i pjesme dugogodišnja je tradicija. Svaki puta kad god dođemo ovdje i novi su ljudi koji su došli u dom, nova poznanstva, a i pogotovo kad vidite da ti stari ljudi pjevaju s vama te stare pjesme koje mi pokušavamo malo vratiti ponovo sada u stvarnost, tako da bude tu pjesama koje su čak iz njihove mladosti. Pa onda kad vidim da oni to pjevaju sa 80 godina, onda vam to liječi dušu. U organizaciji proslave za Dan zaljubljenih sudjeluje zajednica klubova liječenih alkoholičara Brodsko-posavske županije, književno-likovno društvo Berislavić, ali i sami korisnici doma. Ne bi vjerovali koliko ima ljubavi u staračkom domu. Ovo je svakako lijepa prigoda da i osobe treće životne dobi proslave Valentinovo. Bez obzira na godine ističu iz doma, ljubav je korisnicima i dalje velika životna inspiracija. Potvrđuje to i Mladenkina priča. Ja sam u domu 8 godina, ja sam došla s mužem, ali on je umro i onda sam ja nastavila dalje jer sam se navikla. Inače, početak bio dosta težak. Ovo je lijepa prigoda da se sjetite evo i supruga. Da, da. Pokojnom suprugu zato je posvetila i pjesmu. Ljubav se nalazi svuda oko nas i sretan je onaj koji u njoj nađe spas. Ja ljubav gledam u zraku, na zemlji i u vodi, vidim je u suncu, drveću, ljubavi i slobodi. Valentinovo tako svake godine postaje prilika i da osobe starije životne dobi posjetiteljima pokažu čime se sve u domu bave. Uz njih svoje talente otkrivaju i članovi klubova liječenih alkoholičara. Članovi klubova, liječeni ovisnici o alkoholu, izlazeći iz svog problema ovisnosti, otkrivaju mnoge talente u sebi, pa evo, ta nekolicina naših članova su otkrili tu nekakvu lirsku komponentu u sebi, pišu poeziju, vrlo uspješno nastupaju na večerima pučke poezije, a evo i ovako u novim manifestacijama koje organiziramo povodom Valentinova i u mjesecu borbe protiv ovisnosti. Uz pjesmu, poeziju, prijatelje i članove obitelji proslavljeno je još jedno Valentinovo, a s ovogodišnje proslave poslane su i lijepe poruke. Ljubav je jedna emocija koju se nadam da svi poznajemo, koja nas i diže, koja nas nekad ispušta, nekad smo zbog toga presretni, nekad smo i tužni, ali kako ona pjesma kaže, ljubav nas veže, ljubav nas spaja i da nije ljubavi ne bi svita bilo. Moja osobna poruka bila zaboravite sve nesuglasice, volite se, ljubite se, jedan je život, brzo prolazi, poslije će sve biti kasno. Đorđe Balašević je lijepo to rekao i pjetlu, vrijeme ide.